Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas sam se odlučila za kolač koji nije pravi predstavnik ljetnih poslastica, ali zato kad ih napravite, dugo će vam stajati. Radi se o jednim sitnim, suhim kolačićima s limunom. A kako će to izgledati i kako se radi, pogledajte u nastavku ovog videa. Od ovih namirnica što vidite ja ću umjesiti prhko tijesto. Najprije ću dodati 500 g brašna i jednu kašicu sode bikarbone i korica od jednog limuna. 200 g putra i 200 g kisele pavlake ili kiselog vrhnja. To ću sve umiješati. Pri samom kraju miješanja dodajte za jednu kaščicu limunovog soka. Tijesto sam umjesila. Evo neka vam bude ovako fino, ja bih rekla srednje meko tijesto. Ako vam se kojim slučajem čini da je pretvrdo, dodajte još malo limunovog soka ili kisele pavlake ili vrhnja. Primijetila sam da ima odstupanja u brašnu. Čini mi se da ovo naše kanadsko brašno više kupite kućinu nego evropsko, tako da znate ako vam nekad nešto baš ne djeluje tvrdo ili nešto, slobodno dodajte više tekućine. Sad ću ovo prepoloviti na dva dijela i ostavit ću malo po strani dok napravim suhi nadjev. Kako ste vidjeli, u tijesto nisam dodavala šećera, ali zato ću ga dodati sad u ovaj suhi nadjev. Ja ću sad na suho izmiješati 170 g brašna, dodajte 150 g šećera i jednu vanila šećera. To malo umiješajte. I dodajte 50 g putra izrezanog na listiće. I to će biti sad onako više kao mrvičasta smjesa. U ovom slučaju bolje da vam je putar ili margarin hladniji. Sad to već izgleda fino, mrvičasto. Ovo je bolje da radite ovako ručno, a ne mikserom. Evo ga. I sad ću razvijati i filovati. Uzet ću jednu polovinu tijesta i razviti. Razvijajte da dobijete jednu pravokutnu podlogu, koru. Reću vam otprilike koliko će to biti centimetara. Ja sam razvila koru 42 sa 36 centimetara. Sad ako hoćete možete ove krajeve malo izravnati, samo zbog izgleda. Sad sam uzela jedno jaje pa sam odvojila žumanjak od bjelanjka, pa ću bjelanjak malkice izlupati i premazati ovu koru. Tanko premazati. Da ovaj suhi nadjev može bolje stajati, da ne bježi. Sad ovu suhu smjesu ili ovaj suhi nadjev polovite na dva dijela pošto imam dve kore. I sad ovako svud stavite odozgo. Rasporedite. Evo iz tog razloga mi treba bjelanjak da bolje zadrži. A preko ovoga suhoga nadjeva dodat ću 75 g malo krupnije mljeveni lješnjaka. Pored lješnjaka mogu biti i orasi, može biti mak, može biti kokos, a može biti i kikiriki ili bademi. Sve sam vam skoro opcije nabrojila i sad također ovako stavite preko. Nema puno lješnjaka, ali sasvim dovoljno da se fino osjeti. Sad ću ovo sve smotati u jednu roladu. Budu zaista jako fini i prhki, a kako sam napomenula, dugo mogu stajati.
Možete sad ovako malkice zaravnati ovaj gornji dio. Mislim, i ne morate, ali eto ja tako radim. Otprilike možda jedno 2 cm široke. Možete i ukoso, ravno, kako god volite. Sad ću razviti i ovaj drugi dio. Premazala sam sa bjelanjkom i sad ću staviti ovaj nadjev. Suhi nadjev. Od ovog nadjeva ostavite možda za 1-2 kašike, pa ću malo staviti odozgo po ovim izrezanim rolatićima. Sad ću dodati lješnjake, 75 g lješnjaka za svaku koru. Sad ću uzeti žumanjak koji sam odvojila od onog bjelanjka, pa ću svuda ovako dozgo fino premazati. A odozgo stavite malo ove suhe smjese. Rernu ključite na 180 stupnjeva Celzijus i ovo pecite 20 minuta. Evo, mogu vam reći da vam je možda i 1 kašika dovoljna, meni je ovo sad višak. Moji kolačići su pečeni, predivni su, neki su pali, možda sam i malo tanje rezala, neki su ostali na nogama, ali zaista, evo, vidite kako fino izgledaju. A pokažat ću vam i unutra. Jako su prhki. Super kolačići, baš pravi domaći. I evo, dragi moji, ovo je moj današnji izbor. Moji suhi limun kolačići. Svi vi koji niste ljubitelji kremasti kolača, ovo će sigurno biti interesantno da napravite. Po okusu je mnogo slično žerbo kockama, tako ako volite žerbo, sigurno će vam se i ovo dopasti. Hvala vam što ste pogledali ovaj video i bili ovi par minuta sa mnom. Do sljedećeg druženja, ja vas puno pozdravljam.